Dobar dan i dobrodošli i pozdrav sa predivnog Hungaroringa. Kao što dosta vas zna, danas održava ovdje prvenstvo Hrvatske kružnih utrka. Sa mom društvu Davorin Štetner, predsjednik Hrvatskog auto i karting saveza. Davorine, evo vozači su po prvi puta ovdje na ovoj stazi. Pa evo, prije svega želim bi putiti iskrene čestitke svima koji su došli ovdje, jer jednostavno ovo je jedna kruna naše sezone, ove teške sezone u kojoj smo ipak uspjeli nešto odraditi i mislim prvenstvo na kružnim utrkama je doživjelo svoj novi zamah. Malo je pomogla ta korona, ali tu je jako dobar tim koji stoji iza toga, krenuši sa direktorom discipline, predsjednikom odbora za autosportove i još nizom ljudi koji su omogućili da ovo sve bude. A na kraju najzaslužniji su sami vozači koji su sada tu. Dobro, evo i samo ćemo vas još pitati, dakle friška nova vijest, Euro NASCAR dolazi na Grobnik uskoro, znači novi pothvat, možemo to tako reći, Hrvatskog auto i karting saveza. Apsolutno, znači fenomenalna vijest, jučer službeno objavljena, NASCAR kao jedna od najjačih svjetskih serija dolazi na Grobnik, veselimo se i čekamo te utrke za 20 dana. Mogu samo još jednom iskoristiti eter i poželiti sve najbolje gospodinu Berislavu Čegelju, te Neveni Skočić i želim im stvarno borbu do kraja. Hvala vam lijepo, evo mi ćemo se sada maknuti sa grida, više ne smijemo ovdje biti. Želimo sreću našim vozačima i ništa, odjava ide prema sukomentatoru Igoru. Hvala. Dragi gledatelji, još jednom lijepi pozdrav. Slikom se vraćamo na stazu Hungaroring. I pred nama je prava poslastica, utrka u kojoj ćemo gledati vozače prvenstva Hrvatske na kružnim stazama. Čuli smo malo prije razmišljanja predsjednika Hrvatskog auto i karting saveza Davorina Štetnera, a sad ćemo se posvetiti akciji na stazi jer već nam kreće lagano krug zagrijavanja. Dakle, sjajna slika, vozači prvenstva Hrvatske na kružnim stazama završavaju svoju sezonu na legendarnom Hungaroringu. Nakon što su ranije ove godine odradili nastupe na Grobniku i na Slovakija ringu, evo ih u trećem natjecateljskom vikendu ove godine. Sezona koja je krenula, odnosno nije krenula na vrijeme zbog pandemije koronavirusa, poremećena prilično sezona, ali za vozače prvenstva Hrvatske na kružnim stazama ispala je daleko bolja nego što su se uopće mogli nadati. Nažalost, vidimo ovdje i probleme za jednoga od vozača, to nam je sa startnim brojem 123 bio Pero Bede, autoklub Ragusa Racing u Honda Civic. Dakle, ispala je sezona na kraju odlična za vozače prvenstva Hrvatske, dobili su priliku nastupati na Slovakija ringu i evo ih sada ovdje na legendarnom Hungaroringu, stazi na kojoj se svake godine vozi Formula 1 i sigurno je to veliki, veliki doživljaj za svakoga od ovih vozača. U ovoj utrci gledat ćemo predstavnike u grupama 1, 2 i 3 prvenstva Hrvatske. Te grupe su podijeljene prema snazi motora njihovih automobila. Grupa 1 je do 1400 kubika, grupa 2 do 1600, grupa 3 je do 2000, a grupa 4 je preko 2000. Treća kasnije u sljedećoj utrci uspono GT društvo i još brojne druge moćne automobile iz susjednih zemalja. S obzirom da je ta grupa 4 prvenstva Hrvatske, to su najjači automobili i stoga organizator je odlučio da oni voze s onom drugom skupinom, a ne ovdje. Osim hrvatskih vozača ima tu još nekoliko vozača iz drugih zemalja, pa je tako jučer na kvalifikacijskom treningu najbrža bila Čehinja Jasmin Koloc. Već ste nju, vjerujem, upoznali kroz naše prijenose s Brna i Slovakija ringa, vozila je i na Grobniku.
jučer je vozila 2.09.261 na tom treningu. Akoš Mohač iz Mađarske s Lotusom vozio je 2 minute 10 sekundi i 573 tisućinke. On će startati iz druge pozicije. Maro Franić iz autokluba Dubrovnik Racing bio je najbrži Hrvat jučer i drži treću poziciju u svom Volkswagen Golfu. Vidite ga sad s lijeve strane poretka na vašim ekranima u drugom redu. Pored njega je Mađar Attila Bucci sa Suzukijem Swiftom. Njega smo vidjeli i malo prije na stazi, čovjek vozi dvije utrke zaredom. Onda imamo na petoj poziciji Ivan Gustin, Renault Clio, to je drugi od hrvatskih vozača jučer. Pa imamo još jednog Mađara, Bertalana Baka s Lotusom. Onda slijede Nikola Radnjić, Walter Nežić, Đivo Franić i deseti je Balaš Hartman, još jedan Mađar sa Suzuki Swiftom. Doduše on imao nekih problema u onoj ranijoj utrci, pa nisam sad siguran je li uspio to riješiti i hoće li zauzeti mjesto na startu ove utrke. Slijede Sentić, Utrobičić, Marić, Badurina, Fabijančić, Velašević, Jukić, Babić, Petrušić, Tomljanović, Bede, vidjeli smo probleme s automobilom i neće startati očito. Pa onda Feher, Pendo, Egić, Utrobičić, Novosel, Filipi, Devčić, Jaklin i Blažević. Ukupno 30-ak automobila na startu ove utrke i među njima preko 25 Hrvata. Imamo ovdje leteći start, da vas ne bi zbunilo, i kreće nam prva utrka vikenda za vozače prvenstva Hrvatske. Dakle, prvi startni red, Koloc i Mohači, pa iza njih Maro Franić, koji tu već gleda svoju priliku, odvojio se malo od ostatka društva. Tamo ide Radnjić, jako kočenje Nežića, Nežić ulazi ispred Radnjića, prolazi čak ispred Franića. Franić je ovdje jako usporio na ulazku u prvi zavoj, to je iskoristio Walter Nežić, te se probio na treću poziciju, no a prvo od hrvatskih vozača. Ipak Franić to odmah vraća, ide Nežić na vanjsku stranu na ulazu u ovaj drugi zavoj. Bio je tamo očito neki manji problem za Mara Franića, ali on je to uspio ipak brzo ispraviti i vratiti se na treću poziciju. Vodeći ukupno je Mohači Mađar, a tamo iza imamo jedan incident. Nažalost, jedan od automobilista se izvrtio na stazi. Otkrićemo vrlo brzo o kome je riječ. Prolaze ovdje svi drugi, vidimo ovdje ovo društvo Toyota Yaris Kupa, a ovo nam je startni broj 100, Luka Fabijančić s kontom Sivik. Nažalost, loš početak utrke za njega, tamo je imao kontakt s jednim od vozača i izvrtio se te pao na začelje poretka. Uzbudljiv početak utrke, na vrhu dakle promjena. Mohači je smijenio Jasmin Koloc. Ovdje sad gledamo Radnjića i Gustina u borbi, Honda Civic protiv Renault Clio. A Nežić nam je ponovno ispred Franića, dakle nova je tu bila promjena, vidimo da se Mohači već odvojio naprijed, završen je prvi krug, Koloc na drugom mjestu, pa onda Nežić, Franić, iza njih je Bertalan Bak s Lotusom Mađar, dakle peti ukupno u ovoj utrci, Nikola Radnjić drži šesto mjesto, Ivan Gustin je sedmi, Ivica Marić, jako dobar početak utrke za njega, i osmo mjesto. Startao je kao 13. Ivica Marić. Pa onda imamo Attilu Bucija na 9. mjestu, Lovro Badurina na 10. Frane Jukić 11. pa Sandro Babić, Ivan Petrušić, Mirko Pendo,
i Igor Tomljanović za sada na 15. poziciji ukupno gledajući u ovoj utrci. Jasno, svi se oni uglavnom bore i uglavnom gledaju rivale unutar svojih grupa kada govorimo o vozačima prvenstva Hrvatske. Tako su u grupi 3, Nežić i Franić za sada, prvi i drugi, pa onda Gustin, pa Marić. Gledamo i dalje Nežića i Franića. Ne znam ima li Maro nekih problema sa svojim automobilom, jer na svim utrkama do sada kad je automobil radio kako treba, onda je Maro bio super dominantan u toj konkurenciji vozača za prvenstvo Hrvatske. Ovdje vidimo Hartmana u boksu. Nije nikakvo čudo jer on nije uspio završiti niti onu utrku prethodnu Suzuki Swift Cupa, prijavio se i za ovu utrku, ali očito postoji neki problem s automobilom kojeg za sad ne uspijevaju riješiti, a vidjet ćemo može li otkloniti probleme do poslijepodnevne utrke Suzuki Swift Cupa. Ide Mari, ide Franić, Maro Franić ovdje na pravcu, uspio je uhvatiti veću brzinu od Valtera Nežića. Imamo promjenu na vrhu grupe 3 prvenstva Hrvatske. Franić prolazi ispred Valtera Nežića, a promjena se dogodila i iza njih. Tu je odmah Bertalan Bak u Lotusu, ali onda Gustin koji je prošao ispred Nikole Radnjića. Dakle, sada Gustin treći u poretku prvenstva Hrvatske, Radnjić, pa onda imamo Ivicu Marića i deveti trenutno ukupno u ovoj utrci, a prvi u grupi 2 je Lovro Badurina sa svojim Peugeotom 106 Rally. Vidimo da tamo Gustin već polako pritišće ovog Mađara s Lotusom Bertalana Baka, a na vrhu poretka, evo gledamo ovu situaciju na kočenju za prvi zavoj, tu je Franić naglo usporio i odmah je to iskoristio Valter Nežić, vidio malo prostora za sebe i projurio naprijed, no sada ponovno gleda u leđa Franiću. Inače u tom ukupnom poretku grupe 3 Franić ima 4 pobjede, dakle 2 na Grobniku, 2 na Slovakija Ringu, maksimalnih 120 bodova. Valter Nežić je na drugom mjestu, 109 osvojenih bodova. Evo nam još jednom one situacije tamo ranije. To je bio Hartman i rekli smo Luka Fabijančić. Došlo je do kontakta, Hartman je nakon toga i otišao u boks. Evo nam upravo njegovog automobila, a Fabijančić je, koliko smo vidjeli, nastavio voziti. I trenutno se nalazi na 15. mjestu. Ivica Marić sa svojim BMW-om i pritišće ga Attila Bucci sa Suzuki Swiftom, a ovdje imamo promjenu. Prošao je Bak ispred Nežića. Bak u Lotusu, Nežić Honda Civic Type R, a sve to prati i vreba svoju priliku Ivan Gustin s Renault Clio-om. Ivan Gustin, vozač autokluba Istra Racing Team, nije vozio na Grobniku, ali vozio je na Slovakija Ringu i bio tamo vrlo dobar. Četvrti u poretku grupe 3 na toj utrci. Iza Franića, Nežića i Radnjića. Nežić sad za Lotusa, naravno za prvenstvo Hrvatske nije ni bitan.
Bertalan Bak iz Mađarske, ali bilo bi mu tekako važno ostati ispred Ivana Pustina. Startni broj 303, Igor Tomljanović sa Škodom Fabijom, pa tu je kraj njega blizu i Sandro Babić, pa onda Ivan Petrušić je u tom društvu, to su nam automobili grupe 1 prvenstva Hrvatske. Startni broj 37 je Ivan Petrušić, vidimo ga ovdje iza Tomljanovića. Inače u toj grupi 1 vodeći je uvjerljivo Frane Jukić nakon prvih utrka na Grobniku i Slovakija ringu, maksimalnih 120 bodova za Jukića, pobjedio je u svim utrkama u svojoj grupi. Petrušić drugi 105 bodova, Mirko Pendo treći 100 bodova, pa onda Sandro Babić 91 bod i peti je Nikša Blažević 56 bodova. To je dakle poredak prvenstva Hrvatske u grupi 1. Evo nam ovdje malo prije spomenutog Blaževića i u borbi s Brunom Filipijem Toyota Yaris. Imamo dakle ovdje jaku delegaciju tog Toyota Yaris Challenge Cupa koji je trebao onako zaživiti punim sjajem ove godine, ali ga je nažalost malo poremetila pandemija i ovi vozači koji već imaju te automobile natječu se na ovim kružnim utrkama prvenstva Hrvatske, a nadamo se da će ih druge godine biti još puno više. Ovdje ih je 5 ovoga vikenda. Startni brojevi 85 i 61, to su nam Dragan Velašević i Ivan Sentić trenutno u ovoj utrci na 13. i 14. mjestu ukupno gledajući. Traje ta borba, ide Sentić sada s vanjske strane i mislim da će tu proći Sentić, a ovo nam je iza njih Frane Jukić, ranije spomenuti vodeći vozač grupe 1. U ovoj sezoni prvenstva Hrvatske. Traje i dalje ta borba Sentića i Velaševića. Ne predaje se tu Dragan Velašević. Oni spadaju u grupu 2. Sentić je peti u toj grupi u ukupnom poredku nakon prve 4 utrke ove sezone. Velašević na 9. mjestu, budući da nije vozio na Grobniku, ali je vozio na Slovakija ringu. I sad ponovno Velašević ispred Sentića. Gledajući tu grupu 2, vodeći u ovoj utrci je Lovro Badurina, vozač koji je inače vodeći u prvenstvu u grupi, ali da vidimo sad ovu situaciju između Gustina i Nežića. Gustina na unutarnjoj strani, bolju poziciju ima za ulazak u zavoj, hoće li uspjeti to iskontrolirati, hoće, i sve pohvale za vozača autokluba Istra Racing Team. Odlično pretjecanje ovdje na kraju startno-ciljnog pravca i gubi poziciju Valter Nežić, vozač autokluba Buzet Autosport. Vraćamo se onom društvu gdje su nam Frane Jukić, Tomljanović i Petrušić. Tu je i Sandro Babić u Volkswagen Polu, vidimo ga sad na čelu ove mini kolone. Startni broj je 108. Dakle, Babić, pa Petrušić i iza njih Pendo, to su nam vozači grupe 1. Prošli smo prvu polovicu ove utrke, utrka je na 25 minuta, ostalo je još 12, nešto više od 12 minuta do kraja. Gledamo i dalje ovu borbu Babića, Petrušića i Penda. U poretku grupe Petrušić je drugi, Pendo treći, Babić četvrti, tako da nastavlja se i dalje ta
žestoka borba tu za mjesto na postolju na kraju sezone. Teško će ugroziti Jukića ako bude sve onako u redu i prema planovima za vozača autokluba Makarska, koji ima 4 pobjede u grupi i ovdje je također za sada vodeći od vozača te grupe 1. Nismo dugo bili u društvu vodećih, ali tamo se zapravo ne događa ništa zanimljivo. Akoš Mohači je u vodstvu sa svojim Lotusom, ima preko 8 sekundi prednosti u odnosu na Čehinju Jasmin Koloc s Renault Cliom. Maro Franić vodeći je i dalje od vozača prvenstva Hrvatske, a treći ukupno u ovoj utrci, kasni za vodećim gotovo 23 sekunde nakon 6 krugova. Bertalan Bak je ukupno četvrti. Ivan Gustin je sad na 5. mjestu, vidjeli smo njegovo pretjecanje Valtera Nežića, pa onda dolaze Nikola Radnjić, Lovro Badurina, Atila Bući i krug prvih 10 u ovoj utrci u ovom trenutku zatvara Ivica Marić. Ovdje nam je Frane Jukić pod napadom, čini mi se, Karla Utrobičića u Peugeotu 106, tako je, startni broj 232, Karlo Utrobičić. Za mladog vozača ovo je debitantski nastup na jednoj ovakvoj kružnoj utrci. Ovdje sad ipak griješi na izlazu iz zavoja i gubi ponovno pozicije od Jukića i Tomljanovića. Jesu li to još neki dodatni problemi za Karla? Da, tamo naglo je usporio i bojim se da se radi o nekom problemu s automobilom. A ovdje se nastavlja ova borba Jukića i Tomljanovića. To su nam trenutno vodeći u grupi 1 prvenstva Hrvatske. S tim da nisu ista klasa. Jukić je grupa 1 klasa 3, Tomljanović grupa 1 klasa 2. Dakle, svaka ta grupa o kojima se priča na početku ima još svoje podklase, ali dobro, nećemo sad previše ulaziti u tu klasifikaciju. Nam je zanimljivije ovo što se događa na stazi i ova borba Jukića i Tomljanovića. Dakle, Suzuki Swift GTI protiv Škode Fabie 1-4. Naprijed nema promjena i dalje. Mohači, Koloc, Franić, Bak, Gustin, Nežić, Radnjić. Nežić je otprilike 3 sekunde sada iza Gustina, dosta je narastao taj njegov zaostatak. Radnjić je pak gotovo 4 sekunde iza Nežića. Sjećate se, vjerujem, jako dobro njihovih borbi ranije ove sezone, posebno onih dvoboja koje su vodili na našem automotodromu Grobnik. Valter Nežić i Nikola Radnjić. Za sad nema novih okršaja. Ovdje upravo gledamo Valtera Nežića. Trenutno dostiže za cijeli krug vozače ovih sporijih klasa. Tamo smo ga vidjeli u društvu vozača Toyota Yaris, a od tih Yarisa Nikolas Feher je najbrži. On drži 20. poziciju ukupno u ovoj utrci. Iza njega je Aleksandar Egić, trenutno i vozač i začetnik, odnosno direktor tog planiranog Toyota Yaris kupa. Da vidimo samo ovaj dvoboj Jukića i Tomljanovića. Jukić je na unutarnjoj strani, može li tu Tomljanović bolju brzinu uhvatiti na izlazu iz zavoja. Mogao bi sad biti u boljoj poziciji za zavoj broj 2. Da vidimo ko će ići kao bolji u ovom dvoboju. Iza sada Tomljanović. Ide Tomljanović ispred Jukića. Jukić za sada pobjednik u svojoj grupi 1 u svim ovosezonskim utrkama, ali sad ovdje ima
ozbiljnog rivala i ima još posla u preostalom vremenu. Ovdje sad postiže i vodeći Akoš Mohači. Maknuli su se korektno brže u vozaču, a ovo nam je borba za četvrto mjesto u ovoj utrci. Bertalan Baki, Ivan Gustin iza njega. Jako dobro vozi Ivan Gustin sa svojim Renault Clio. Startni broj 69, a vraćamo se ovom društvu. Dostigli su Utrobičića ovdje. Tomljanović i Jukić. Utrobičića koji je očito imao tamo nekih problema, vidjeli smo to prije par minuta. 6 minuta još je ostalo do isteka vremena za ovu utrku. Vodeći je Mohači iz Mađarske, 8,5 sekundi ispred Jasmin Koloc, Maro Franić treći, vidjeli smo Bertalan Bak i Ivan Gustin u borbi za četvrto mjesto, pa onda Nežić, Radnjić, Badurina, Bući, pa Marić 10, Ivan Sentić 11. Luka Fabijančić se nakon one jedne piruete u prvom krugu probio do 12. mjesta i onda nam dolaze Velašević, Jukić, Tomljanović, Trobičić, Petrušić, Pendo, Babić, Feher. Ovaj Renault Clio je Čehinja Jasmin Koloc. Prolazi ovdje za cijeli krug ovo društvo. Vozača prvenstva Hrvatske, Utrobičića, Tomljanovića i Jukića. Gustin je i dalje jako blizu Baku, razlika je manja od pola sekunde. Jasno, nije to pretjerano bitno Gustinu kad govorimo o prvenstvu Hrvatske, ali bez obzira na to, koji god se vozač nađe tu, zašto ga ne pobijediti ako se može. Evo, gledamo sad Baka i Stina za kratko. Dragan Velašević u Citroenu Saxo, on se sada vozi prilično usamljen, nema više one borbe sa Sentićem koji je otišao naprijed, Fabijančić je još izbiti njih. Dakle, u toj grupi 2 prvenstva Hrvatske imamo Badurinu kao vodećeg u Peugeot 106, onda imamo iz grupe 2 Sentića pa Fabijančića, to je upravo ovaj dvoboj koji gledamo. Startni broj je 61, Honda Civic Ivana Sentića i također Honda Civic, samo druge specifikacije za Luku Fabijančića. Nisu ni oni potpuno ista klasa. Sentić spada u grupu 2, klasa 5, a Fabijančić je grupa 3, klasa 7. Dakle, nije to bio ravnopravan dvoboj, da se tako izrazim, jer ipak Fabijančićeva Honda daleko moćnija. Dakle, u grupi 2 ispravit ću se, Badurina kao vodeći, Sentić kao drugoplasirani, a Velašević na trećem mjestu te grupe. Vraćamo se opet ovom sjajnom dvoboju kojeg vode Jukić i Tomljanović. Teško se Jukić tu miri. S činjenicom da ga je Tomljanović prošao na stazi, još je ovdje i Čehinja Koloc koja je pokušavala tu proći za cijeli krug, gotovo pa je morala van staze da bi to napravila, ipak uspjela je sad proći ispred, a Jukić i dalje uporno juri za Tomljanovićem. Tomljanović se nije ranije ove sezone natjecao u ovoj grupi 1. Evo prolaska, evo novog napada i prolazi Jukić. Dočekao je svoju priliku i vraća se
ispred Tomljanovića. Kažem Tomljanović, gledali smo ga u utrkama grupe 4 ranije ove sezone. Nije vozio u Škodu u grupi 1, no ovog vikenda se odlučio i na taj potez i trenutno je ovdje drugoplasiran u grupi 1. Dok se Jukić vratio na prvo mjesto i sad ga još svega nekoliko minuta, odnosno minuta i pol da budemo precizni, dijeli do nove pete pobjede u ovoj sezoni njegovoj grupi. Vodeći Mohač je ovog trenutka zaključio 11. krug, a dok on još jednom odvozi krug Hungaroringom, isteći će to predviđeno vrijeme za utrku, tako da možemo reći da je on sada ušao u posljednji krug utrke. Ostvario je dosta veliku sad već prednost u odnosu na Jasmin Koloc. Vidjeli smo, ona je dosta vremena malo prije izgubila iza ovih zaostalih vozača za krug, tako da je sad ta razlika gotovo pola minute. Na trećem mjestu u ovoj utrci i dalje Maro Franić, vidjeli smo ga malo prije. Pa onda Bertalan Bak i Ivan Mustin i dalje unutar sekunde. A da vidimo sad Tomljanovića, on uzvraća. Ipak ovdje je s vanjske strane Tomljanović, Jukić u boljoj poziciji na ulasku u prvi zavoj. Tu je i Trobičić, uključuje se u tu borbu, iako on imao ranije onih nekih problema, ali sad se čini da je sve u redu. Dostigao ih je sada i Maro Franić za cijeli krug. Sad će i on malo poremetiti tu borbu. Naravno, plava zastava pokazana ovoj trojci, ali oni su u tako žestokoj borbi da vjerojatno ni ne primjećuju da im je došao ovdje sasvim blizu Franić. Utrobičić tamo sad napada Tomljanovića. I Utrobičić prolazi ispred Igora Tomljanovića. Još je na čekanju Maro Franić koji bi tu želio proći. Ovdje je sad jedna od Toyota Yaris 191, Vladimir Jaklin. Njega su prošli ovi vozači. Sada Tomljanović pušta Franića. Pušta i Bertalana Baka i tu je odmah Ivan Gustin. Sad se doista zagužvalo na ovom dijelu staze. A Jukić je nekako sve to iskoristio da malo pobjegne od svojih pratitelja. Ovdje je sad i Utrobičić morao zakočiti i maknuti se ovim bržim vozačima, tako da ovo sve ide dosta na ruku Frani Jukiću, koji je uspio još malo ostati ispred te kolone i odvojiti se od pratitelja. Sad pušta na ovom pravcu Franića. Dakle, Frane Jukić vodeći u grupi 1 iza Franića vodećeg u grupi 3. Tako će ući jedan iza drugoga u cilj. Već su završili utrku vodeći Akoš Mohač i Jasmin Koloc. Mi pratimo najbržeg vozača prvenstva Hrvatske u ovoj utrci. To je Maro Franić iz autokluba Dubrovnik Racing, koji odnosi još jednu pobjedu u utrci prvenstva Hrvatske i u svojoj grupi 3. Prolaze iza njega kroz cilj Luka Fabijančić, Ivan Sentić, Frane Jukić, Karlo Utrobičić, Igor Tomljanović. Čekamo, još su na stazi, evo sad je završio Nežić, pa iza njega Radnjić. Oni su šesti i sedmi u ovoj utrci. Kao osmi bi trebao do cilja doći Lovro Badurina. I u top 10 još Atila Bući i Ivica Marić. Oni su još na stazi, još uvijek nisu završili. Pobjednik generalni ove utrke, Akoš Mohači u Lotusu, vozač iz Mađarske, dakle pobjeda za njega na domaćem terenu. Jasmin Koloc iz Češke, drugo mjesto, za ostatak 35 sekundi. Maro Franić, treći ukupno u utrci, a prvi od Hrvata. Bertalan Bak je uspio ostati ispred Ivana Gustina. Oni su prošli ciljem kao četvrti i peti ukupno. Za Gustina odličan rezultat, drugo mjesto u grupi 3. Walter Nežić treći u grupi 3, pa Nikola Radnjić četvrti.
Lovro Badurina, pobjednik utrke za grupu 2 prvenstva Hrvatske. Pa imamo onda Bučija kao devetog, Marić još je završio. Još uvijek se čeka njegov ulazak u cilj, evo to se sada dogodilo. Ivica Marić 10. ukupno, a 5. u grupi 3 ispred Luke Fabijančića. Onda imamo Sentića, Jukića ispred Utrobičića i Tomljanovića, Pendo 16, Petrušić 17, Babić 18, Velašević na kraju 19, Nikola Speher zadržao 20. poziciju, pa onda Nikša Blažević, Aleksandar Egić, Tomislav Novosel, Bruno Filipi, to je ono društvo Toyota Yaris, Marko Devčić je s Renault Twingom završio na 25. poziciji, pa onda Vladimir Jaklin 26. Nije do cilja stigao Balaš Hartman, vidjeli smo u početnoj fazi utrke njegovo odustajanje nakon onog jednog izljetanja i kontakta s Lukom Fabijančićem i nisu niti startali, nažalost, od prijavljenih vozača Pero Bede i Čiro Utrobičić. Vidjeli smo, Bede je imao nekih problema uoči početka kruga zagrijavanja. Evo, vozači se polako vraćaju u boks. Sutra u ovo isto vrijeme ćemo gledati ovo društvo. Mislim da je utrka bila izrazito zanimljiva. Nadam se da ste i vi uživali, dragi gledatelji, u ovoj utrci dominantno hrvatskih vozača na Hungaroringu. Sutra ponovno od 9.50 isto ovo društvo ćemo gledati u drugoj, a i možemo reći posljednjoj njihovoj utrci, ne samo ovog vikenda, nego posljednjoj općenito u ovoj sezoni. Završavamo s praćenjem ove utrke, ali vas pozivam da i dalje ostanete uz program Kreator TV-a, jer tek smo zapravo počeli, tek smo se zagrijali. Slijede nam GT automobili koje ćemo vidjeti vrlo brzo na stazi, dakle utrka za Fiat CES GT prvenstvo, ali imat ćemo i u toj utrci nekoliko hrvatskih vozača, no o tome nakon kratke stanke. Ponovno ćemo se uključiti na stazu Hungaroring za otprilike 5 do 10 minuta, a još nas kasnije onda danas čeka i TCR prvenstvo Istočne Europe, čekaju nas formule, čeka nas utrka izdržljivosti i na kraju današnjeg programa druga utrka Swift Kupa. Evo, hvala što ste bili s nama i pratili ovu utrku vozača prvenstva Hrvatske. Kratka stanka, pa se vraćamo na Hungaroring. Ostanite uz naš program.